Pozdrav, ja sam Neo inspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ćemo vam predstaviti Mercedes C220 diesel snage 147 kW i automatskim mjenjačem. Avangard je paket opreme, tu bih vam istaknuo adaptivna LED prednja svjetla, LED stražnja svjetla, prednje i stražnje parkirne senzore, prikaz kamere vam je 360, znači prednja stražnja je u retrovizorima su vam kamere. Metalik je boja. Auto je u pravilu izvrsno očuvan. Mi smo ga prošli sa uređajem za debljinu laka, sve elemente smo prošli. Tako da s te strane je sve ok, sad ću vam i pokazati u praksi kako to izgleda. Znači, prisloni se uređaj na lak, 118 mikrona hauba, krov 108 mikrona, blatobran 120, znači na ovom autu su vam svi elementi unutar 150 mikrona, kad je nešto preko 200 mikrona onda je lakirano. Tako da s te strane to ok, datumi na staklima i farovima odgovaraju datumu proizvodnje vozila. Što se tiče oštećenja, imate jedno parking oštećenje na prednjem braniku. Ključ je slobodne ruke, znači samo povučete kvaku i auto se otključa, znači automatski. Što se tiče unutrašnjosti, tu bih vam istaknuo tempomat, sklapanje retrovizora na struju, sjedala su električno podesiva, ovdje za vozačevo imate memoriju. Naravno, tu je digitalna instrument tabla, sa uređajem za dijagnostiku smo prošli elektroniku, s te strane je u redu. Auto je kupljen u Jolly-u i održavanje u Mercedesu. Evo, sada ćemo startati vozilo. Auto radi. Ovdje imate mogućnosti, odnosno potpore za vozača. Ovdje je prikaz kamere 360. Ovdje je režim kakav želite, ekonomičan, sportski, modovi vožnje. Klima je automatska. Automatski mjenjač sa polugicama za izmjenu brzina na volanu. Bočnica sjedala je uredna, također i dole rub sjedala isto. Stražnji dio vozila u redu. Idemo na prtljažni prostor. On se otvara na struju. Imate tu i prekidač za zatvaranje. Dosta zgodno, imate i ovdje prekidač za obaranje sjedala. Djeljiva je stražnja klupa, otvor za skije, tako da vrlo jednostavno sa jednim potezom dobijete dosta prostora ako prevozite i duže predmete. Auto će vam već danas biti dostupan na stranici neostar.com. Možete ga financirati putem leasinga na period do 7 godina. U cijenu vam je uključeno premium jamstvo 12 mjeseci bez ograničenja kilometraže i auto je u sustavu PDV-a, tako da cijena je sa uključenim PDV-om, ne plaćate trošak prijenosa. Eto, ukoliko tražite auto, ovaj je sa jako dobrim porijeklom, kažem, kupljen u Jolly-u sa servisnom poviješću i što se tiče laka i dijagnostike, uredan. Zatražite probnu vožnju i vidimo se. Pozdrav!